noto. Veće su na... Sa tri boda normalno sam zadovoljan, jer smo ostvarili ono što smo htjeli. Svaki početak je težak, da li je to bilo na jednom natjecanju, svjetskom, europskom prvenstvu, da li to bilo početka kvalifikacija. Namučili smo se kroz 90 minuta. Prvo poluvrijeme sigurno nije onako bilo kako smo zacrtali, kako smo zaželjeli. Međutim, u drugom poluvremenu nastavku je bilo puno bolje. Stvorili smo onda nekoliko prilika, ne znam, 5-6, gdje smo prečke opet imali kao protiv Cipra. Sigurno smo zasluženo pobjedili, ali prvo poluvrijeme, ko što je bilo drugo protiv Cipra, nije bilo onako kako sam zamislio. Međutim, nova ekipa, mladi momci, treba vam dati malo i vremena. Preko noći se ne može ništa stvoriti. Na koncu sam zadovoljan i čestitam svojim momcima na pobjedi. Pa ne bi se složio s time, jer opet govorim, ako pogledamo stvarno sve rezultate i juče i prekjuče i danas, onda se vidi koliko je to sve blizu. Nije to tako jednostavno. Mi smo danas upisali tri boda i sigurno će Malta, ne samo nama, nego i svima otežati životi. To možete biti sigurni. Nadam se da ove reprezentacije s kojima ćemo sad igrati, da će biti malo, kako bih rekao, da su otvoreni, da igraju više prema naprijed. To nama sigurno dolazi u susret, ali ne očekujem baš da će se svi otvoriti tako. To će nam biti zadatak da to što prije uvježbamo kako igrati protiv takvih masivnih reprezentacija. Pa čujte, svako ima svoje razmišljanje o tome. Ja sam izbornik, ja ću o tome još jedan put dobro razmisliti. Zapravo ja ću još jedan put pogledati snimke svih 90 minuta, ne samo jedan put, nego više puta da dođem do zaključka. Međutim, naš nogomet je takav kakav je. Mi pokušavamo nove elemente ovog našeg nogometa ili elemente nogometa ubaciti, koji su moderni, vrlo moderni, oni to igraju u svojim klubovima. Nažalost, mi ih samo imamo po 7-8 dana, nije to tako jednostavno. I ja bih vas stvarno zamolio da im date malo vremena, momcima, jer nije to tako jednostavno, jer svi klubovi igraju različito. Svaki trener zahtjeva nešto drugo i kad dođu u reprezentaciju moraju se prilagoditi sad meni i našim zahtjevima, tako da bit će to dobro, ja sam uvjeren, jer vidim kako momci rade na treningu, da su željni, da su voljni i da su napredovali, normalno. Da je moja želja da mi kroz 90 minuta igramo onako kako smo igrali i prvo i sad drugo poluvrijeme, to bi mi bilo drago. Međutim, ajmo mic po mic i bit će to dobro. Zato što smo igrali protiv Cipra, protiv sličnog protivnika, i mislim da je to u toj utakmici bilo vrlo dobro. Mislili smo da možemo u vezi nametnuti taj ritam koji trebamo, da imamo ta protrčavanja koji su nam potrebna da dođemo u završnicu. Međutim, nije nam to išlo pri ruci. Međutim, reagirali smo. Mislim da smo dobro reagirali, jer sama činjenica da su nam i Jela i Krama, jedan je nabacio taj gol Luke, drugi je zabio, čak i drugi gol je, mi se čini, Jela isto dao Krami, tako da na koncu sve smo napravili fantastično. Kako smo zacrtali, plan B je uspio i čestitka još jedan put mojim igračima. Što se tiče Bugarske, naš scout je bio i gledao je tu utakmicu sad uživo. Mi ćemo normalno biti u komunikaciji, skinut ćemo što prije utakmicu sa servera, tako da možemo to pogledati i izanalizirati, ne samo njih, nego i Azerbejdžan, jer nas oni sad čekaju u 10. mjesecu. Biće to možda jedna drugačija utakmica, jer mi igramo gostima. Oni će možda krenuti prema naprijed, to nama sigurno dolazi u susret kad imamo više prostora prema naprijed. Vidit ćemo. Ne znam još ništa konkretno.